tanti. Sretan rođen tanti. Sretan rođen dan Slavice. Sretan rođen dan ti. Jabuka. Pa da, pa, pa što? Slavice, zažmiri. Stala sam. Ne viri. Bajke i još nešto. Drevna bajka o dječaku i zlatnoj jabuci oživjela je u režiji glumaca Sare Lustig i Gorana Vučka iz kazališta Virovitica. Mi smo dobili priliku raditi neku predstavu za kazalište, izabrali smo naše hrvatske bajke jer mislimo da je bitno da djeca, osim Disneyjevih stvari, svega toga što već znaju, da znaju da imamo i mi nekakvu kulturnu baštinu, i onda smo odlučili od 300-tinjak bajke izabrati tri koje smo stavili na scenu, a ko zna, možda bude i nastavak. A osim bajki, u programu Oljkića su i gostovanja kazališta Zorin dom iz Karlovca s predstavom Najbolji prijatelji i Zagrebačkog kazališta za djecu Smješko, te dječje kazališta u Osijeku. Naravno, dječje kazalište u Osijeku uvijek ima tu bitnu ulogu, a ove godine imaju premijeru odlične predstave u režiji Morane Dolenc, Tri medvjeda i gitara. To je 26. i 27. kolovoza. Tako je. Muzej Slavonije također. Oni imaju edukativne radionice u sklopu svojeg zanimljivog projekta Doktori za baštinu. Tako da evo, potiču dolazak zapravo djece i u muzejske prostore. A ni ljubitelji knjiga neće ostati zakinuti. Dolazi nam jedna sjajna književnica, Sanja Polak, koju djeca obožavaju, puno čitaju, tako da ćemo dnevnike Pauline P. onako proći od početka do kraja, malo ćemo čitati ulomke iz knjige, razgovarat ćemo sa Sanjom, i evo, svaka generacija ima neke svoje dnevnike koje čita i neke svoje junake koje prati, a trenutno to je Paulina P. Većina programa u sklopu Oljkića ističu u kulturnom centru, odvijat će se subotom prije podne kako bi roditelji mogli povesti djecu i tako ih potaknuti na stvaranje navike odlaska na kulturne događaje.